Pozdrav, ja sam Nemo inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Mercedes A klase iz 2016. godine sa pređenih 125.000 km. Vozilo nam dolazi sa 2.0 dizelskim motorom snage 100 kW, oznake 200D. Vozilo je u urednom stanju, uredno servisirano u auto kući Joli. Upravo sad će biti odrađen i mali servis. Od opreme bih istaknuo stražnje parkirne senzore, aluminijski set felgi 17 cola. Imamo ovako neko sitno manje oštećenje na prednjem desnom kotaču. Gume su prednje stražnje iz 2021. godine. I sa prednje strane bih istaknuo isto tako prednje parkirne senzore. Vozilo smo provjerili uređajem za debljinu laka. Sve do nekakvih 150 do 200 mikrona je tvornički lak, iznad toga je naknadno lakirano. Ovdje nam je gepek, klasični kod A klase. Stražnja klupa u kožnoj izvedbi, maksimalno očuvana. Imamo Isofix, unutra ugodno miriši i stražnja klupa je djeljiva, pa se dobije još dodatni prostor. S prednje strane sjedišta su 50 po visini, isto tako u kožnoj izvedbi, maksimalno čuvana, u sportskom izgledu. A na vozačevim vratima 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje retrovizora. Ispred nas je multifunkcionalni kožni volan, automatski je mjenjač, vozilo ćemo sad i upaliti. Ovdje imamo dvoznamenski automatski klima uređaj. Vozačevo i suvozačevo sjedište je grijano. Navigacijski sustav nam je ovdje. Tempomat nam je s lijeve strane iza volana i ovdje imamo F1 shifteri. Vozilo smo provjerili dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka. Tako da vozilo je stvarno uredno. Ponavljam, uredno održavano. Dolazi u super paketu opreme i bit će dostupno danas na Neostar stranici. Za njega zatražite probnu vožnju, gdje će biti prisutan Nemo inspektor sa vama, pa prođemo sve detaljno. Uz auto ide 6-mjesečno Neostar jamstvo i auto je moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju, pa se vidimo.